Velika mi je čast i zadovoljstvo što eto nakon 2 godine izbivanja se Eurovizije u ovoj velikoj obljetničkoj godini 90. godišnjici Hrvatskog radija, 60. obljetnici Hrvatske televizije, imamo tu čast predstaviti našu Ninu Kraljić, pobjednicu prošlogodišnjeg Voice-a, definitivno najvećeg brenda koji je u 2015. godini bio na Hrvatskoj radio televiziji. Što će nas predstavljati eto ove godine u Stockholmu na pjesmi Eurovizije? Ona će, da samo napomenem, nastupiti u prvom polufinalu koje će se održati 10. svibnja i vjerujemo u njen veliki uspjeh i prolazak u finale koje će biti 14. svibnja pred milijunskim TV gledateljstvom. Pjesma će biti vrlo interesantna, karakteristična za Ninin glas i vjerujem da će nas Nina predstaviti u najboljem svjetlu kako to samo ona zna. Ono što nas je ponukalo, cijenjeni gledatelji, da upravo Nina Kraljić bude naša predstavnica na ovogodišnjem Eurosongu, to ste vi, cijenjeni gledatelji. Upravo ste vi u našoj finalnoj emisiji The Voice prošle godine dali skoro 1 milijun glasova za našu Ninu. Dakle, vi ste odlučili tko će biti naša predstavnica.